Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o majkama narcisima i jesu li majke narcisi zapravo zle kraljice? Drugim riječima, što možda možemo naučiti iz bajki? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Odslušajte reklame do kraja, možete me jednokratno podržati, znači super zahvala, mali gumb dolje desno. A također čitajte opis videa, pripremam novu edukaciju, blagdani u toksičnoj familiji, mislim da je to nekako aktualna tema, da ne proširujem, čitajte opise videa, a ako želite raditi sa mnom, svakako mi pošaljite mail. Idemo mi na našu temu, znači majke narcisi. Više struko je nadahnuće za ovu temu. Prvo zato što tema narcisoidnih majki je iznimno bitna zbog utjecaja koje one imaju na svoju djecu. A dijelom i zato što znate mi u komentarima, i držim da je to i opravdano, znate mi u komentarima sporadično reći kako u biti narcis stalno govorim u muškom, rodu. Malo je to, na neki način malo je to možda i kondicionirano time što narcis, vi kad pogledate, narcis je muško, jel, narcis, odnosno narcisa, znači primarno mi imamo, jel, osobu muškog spola, međutim narcisi su jednako muškarci i žene, i što se događa kada je taj narcis, odnosno ta narcisa, roditelj. Ako ste, osobito ako ste žena, žensko, a imate majku koja je narcis, onda dobro znate koliko je destruktivni utjecaj, koliko je pogubni utjecaj ovakvih majki, osobito na žensku djecu, ali zapravo i na mušku, manifestacija je tu drukčija, tako da ako vas možda više zanima ova tema, ostavite da pače u komentarima pa ćemo možda proširiti u tom smjeru. I kada sam to rekla, samim tim se pokazuje da su narcisi jednako učestalo zapravo i žene, i kada su one majke, možda najintenzivniji utjecaj osjete njihova djeca. Međutim, danas zapravo želim razgovarati što mi možemo naučiti iz bajki, i pritom mislim na Snjeguljicu i Sedam patuljaka. Na neki način, ja sam vam inače mišljenja da mi možemo sve naučiti iz umjetnosti. Umjetnost je jako bitna. Umjetnost nama govori na svoj osebujan, suptilan, nježan način. I znate, kada govorimo nježno ili kada govorimo sa humorom, možemo opisati pa i najmonstruoznije stvari i pojavnosti. Iz tog razloga, ovo će biti mini digresija, iz tog razloga sam osobno protiv, znači, revizije bajki. Što se radi ako imate djecu manjeg uzrasta, znači znate kako se te bajke zapravo radi, se revizija da ne bi bile toliko grube, toliko okrutne. Ima to određenog smisla, međutim bojim se da u svim tim revizijama se gubi istinsko značenje istih. Kada sam to rekla, idemo mi na Snjeguljicu i Sedam patuljaka braća Grimm. Ako ste, znači, ovih nekih mojih generacija, onda znate ove nerevidirane verzije koje su, koje su zapravo poprilično okrutne, znači imaju podosta okrutnih elemenata. Na neki način možda je to nas pripremilo na okrutnost života, koji je unatoč svemu lijep. Znači, originalna verzija Snjeguljice, ako se sjećate, Snjeguljice i Sedam patuljaka, bila je kraljica koja je vezla, ja mislim, i ubode se na iglu i kapnuje, ja mislim, tri kapi krvi na bijeli snijeg, i ona pomisli kada bih barem dobila kći čija će put biti bijela kao snijega, usne crvene poput moje krvi i sa
i kose crne poput ebanovine. U izvornoj verziji Grimove bajke iz 1812. Kraljica je rodila kćer i nije umrla na porodu. Znači, sva zlodjela koja je Snjeguljica doživjela kroz život su zapravo zlodjela njezine majke. I to je možda najstrašnije. Zapravo, to je toliko monstruozno doživljavati zlodjela od rođene bajke, da je zapravo je već ta prva verzija jako brzo izmijenjena. Mislim da su ju čak baš braća Grimm izmijenila i znači u toj nekoj prvoj reviziji majka, znači zla kraljica, umire na porodu i Snjeguljica dobiva pomajku koja ju zapravo tretira toliko ružno, jel, da Snjeguljica ima jednu jako, jako tešku sudbinu do trenutka kad upoznaje princa. Ono što je meni tu na neki način kuriozitet je sama ideja da majka zlostavlja svoje dijete, da je majka okrutna prema svom djetetu, da je ta ideja toliko monstruozna da je nju zapravo jako teško i pojmiti, jako ju je teško usvojiti, čak ju je jako teško razmotriti kao takvu. I možda je to najstrašniji aspekt, znači pozicije majke Narcisa. Znači, to je toliko monstruozna ideja, kažem, da su i sami autori bajke promijenili i stavili, znači, da je Snjeguljica imala pomajku. Ja pretpostavljam iz razloga da je svima nama, općenito unutar naše civilizacije, lakše usvojiti, lakše razmotriti ideju da je prema djetetu okrutna pomajka, a ne majka. Međutim, majke Narcisi jesu okrutne prema svojoj djeci i to se najintenzivnije manifestira prema kćerima, znači djeca istog spola. Jer vi kad pogledate zlu kraljicu, znači njezina je želja bila dobiti kćer nevjerojatne ljepote. Ali istovremeno ta zla kraljica ima onu vršnu životnu aspiraciju, a to je biti najljepša od svih. Znate kako je ona gledala u svoje zrcalo i govorila: reci mi na svijetu najljepši tko je. Znači, dok je istovremeno htjela imati iznimno lijepu, najljepšu kćer, istovremeno nije mogla pojmiti ideju da je itko ljepši od nje. Zapravo, u ovoj dihotomiji je definirana suština, znači, problematike majki Narcisa. Njihova je aspiracija unutar sebe konfliktna. I tu aspiraciju one nameću svojim kćerima. Znači, one žele da su im kćeri iznimne, ali istovremeno te kćeri ne smiju zasjeniti svoje majke. I sad, zamislite kad ste vi kćer, znači ovakve majke, vi stalno nekako hodate po žici, jer morate pokazati svoju izvrsnost, morate biti posebna, najbolja, ali ne smijete biti bolja od nje. Znači, to je jedna želja, to je jedno očekivanje koje nitko ne može zadovoljiti. Znači, kćeri Narcisovih majki cijeli život, znači do trenutka kada osvijesti da je ovo nemoguće, one zapravo žive ugađajući, udovoljavajući ovim majkama, ne razumijevajući zašto s vremena na vrijeme
pređu tu granicu i s vremena na vrijeme izazovu nerazumljivi gnjev svojih majki. Međutim, to se redovito događa kada na neki način one pokažu da su bolje. U nečemu preteknu svoju majku. Šta je tu ironija? I ništa ne čineći, one će preticati svoju majku time što su mlađe. Automatski po prirodi stvari su ljepše. Rijetki su slučajevi, mada majke narcisi u pravilu su jako, ono što se kaže, drže do sebe i zapravo kao da se natječu sa svojim kćerima, neću sada proširivati u tom smjeru. I znači, to zapravo dalje govori da te kćeri taman i ništa da ne čine, one su predmet zavisti svojih majki, što je iznimno protuprirodno. Ono što dodatno zbunjuje je da su majke narcisi počinju ispoljavati ovu crtu zavisti, ljubomore, neopravdanih očekivanja koja je nemoguće zadovoljiti. Nakon što kćer prođe pubertet i zapravo počne sazrijevati, počne se pretvarati, znači prvo u curu, a kasnije u ženu. Jer tada kćer postaje konkurencija svojoj majci narcisu. Do puberteta majke narcisi su zapravo predivne, razigrane, vesele majke i njih u pravilu djeca jako vole. Međutim, na neki način to se možda može tumačiti razinom emotivne zrelosti, jer to je otprilike razina koja je njima odgovarajuća i sa kojom se znaju bez problema nositi i nad kojom mogu dominirati. To je recimo pokazano u Petru Panu. Kada majka češlja Vendi i onda je kaže, jao kako si lijepa, kada bi barem za uvijek ostala takva. Pritom mislivši i na ljepotu, ali i na djetinjstvo. Ironično je, ali majke narcisi kao da imaju tu fiksaciju i kao da žele da djeca nikada ne odrastu. Kao da su djeca na neki način u funkciji njih, jer u biti i jesu, u funkciji njih i služe kako bi njima bili submisivni podanici i na neki način zabava. Tako da, to su možda neki osnovni principi i, kažem, to je nešto što mi možemo naučiti konkretno iz Snjeguljice i sedam patuljaka, o tim kontradiktornim, dijametralno suprotnim očekivanjima majke narcisa. Ono što je možda bitno imati na umu, ta očekivanja su njezina, a ne naša. I to što se njima ne može udovoljiti, to nije pitanje onoga koji bi uvjetno rečeno trebao udovoljiti, nego je to pitanje samih očekivanja. Ta očekivanja su nemoguća. Tako da imajte to na umu, sjetite se zle kraljice. Ako vas, nažalost, majka podsjeća na zlu kraljicu, možda ima narcisoidne crte ili je narcisoidna. Tako da gledajte činjenice, jer činjenice nama daju sve odgovore. Evo, toliko u ovom videu. Puno vam hvala na pozornosti, hvala vam na vremenu, hvala vam što me pratite. Odslušajte reklame do kraja, znači možete me podržati, super zahvala, mali gumb dolje desno. Pripremam edukaciju blagdani u toksičnoj familiji, mislim da je to aktualna tema, to me dosta pitate i dosta mi sugerirate, hvala za to. Tako da čitajte opis videa, možete se prijaviti na mail također i ako želite raditi sa mnom. Puno hvala za sad, a do sljedećeg susreta, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ciao!